Klimatske promjene i reakcija svjetskih vlada na njih u obliku mjera održivog razvoja te zelene tranzicije već itekako veliki utjecaj imaju i u našoj zemlji. Zbog suše rastu cijene hrane, sve učestalije prirodne nepogode negativno se odražavaju na burzama, a isto tako i mjere za ublažavanje klimatskih promjena poput poreza na ugljik mogu utjecati na brojne sektore gospodarstva, upozorila je zamjenica guvernera HNB-a Sandra Švaljek uvodnim predavanjem uloga financijskih institucija u zelenjavanju gospodarstva. Sve je povezano i zbog toga se mi kao središnja banka time bavimo. Ako me pitate kako izravno možemo utjecati na unapređenje klimatske tranzicije u Hrvatskoj, možemo tako što od banaka danas tražimo da prepoznaju klimatske rizike u svojim portfeljima. Ako su one nesvjesne toga da su njihovi krediti i mogućnosti otplate kredita pod izravnim utjecajem klimatskih promjena, one mogu pogriješiti, mogu sebe dovesti u veliki rizik, u velike probleme. Nakon predavanja uslijedila je i panel rasprava je li gospodarstvo u Hrvatskoj dovoljno zeleno i što možemo napraviti bolje. Govore je tako među ostalim bilo i utjecaju zelenih politika na brojne sektore, uključujući i građevinski, a posljedice čega osjete i obični građani. Sve je veći pritisak na to da se koriste zelene tehnologije, obnovljivi izvori energije, pametni sustavi, energetski učinkovite, što uređaje, što tehnologija, što oprema, zgrade moraju zadovoljavati sve bolje i jače propise, tako da je to nešto s čim živimo već dugi niz godina. Međutim, ono što moram reći da će se to sve više pooštravati. Samim time dogodit će se ono što je neminovno, a to je da će pritisak na cijenu biti veći. Pa onda kad me neko pita da li će past cijena nekog kvadrata, gledajući ono što nama svima slijedi kroz tu zelenu agendu ili kroz zeleno gospodarstvo, neće. Na prvom po redu Biznis forumu Ekonomskog fakulteta u Osijeku svoje su inovacije i strategije za oblikovanje zelene budućnosti hrvatskog gospodarstva predstavili vodeći stručnjaci iz poslovnog, financijskog i akademskog svijeta. Osim o ulozi financijskih institucija u ozelenjavanju gospodarstva, govora je bilo i o uvođenju obveze izvještavanja o održivosti za velike tvrtke, a predstavila se konzultantska kuća koja pomaže poslovnom sektoru primijeniti nove direktive. Ekonomski fakultet u Osijeku, ja mislim da je brojnim aktivnostima pokazao da je aktivni sudionik i da progovara o važnim temama, aktivni sudionik zajednice koji doprinosi razvoju zajednice, ne samo obrazovanju mladih ljudi, nego ostvaruje čvrstu suradnju i sa poslovnim i sa civilnim sektorom i sa zakonodavcima, odnosno vladom, da tako kažemo, pa tako i ovaj događaj, dakle zovemo ga EFOS Biznis forum, odnosno poslovni forum, namijenjen prvenstveno poslovnoj zajednici, ali naravno i našim studentima da progovori o temama održivosti. Održivost više nije stvar izbora, nego je neminovnost, jedino moguće rješenje kada govorimo o razvoju gospodarstva. Ciljevi foruma uključuju promicanje održivosti inovacijama, poticanje suradnje različitih sektora kako bi zajedno oblikovali put prema održivom gospodarstvu u budućnosti, te susret različitih perspektiva koje će pridonijeti rješavanju izazova održivosti, zaključila je prodekanica.